ovome kod benzinske kod Draganića prije Karlovca i tu više tu već skidaju kamione dole. Znači za kamione više dalje prolaska nema, vjerojatno tamo su još Vukova Gorica puna. Tako da u smjeru Rijeke i Splita prolaska nema, a sad vidimo ovdje već bilo je ono kiša, snijeg, ovdje sada snijeg pada punom žestinom i ovo mi se više ništa ne sviđa. Uglavnom, ako bude ovak do Rijeke, a po svemu sudeći moram vrlo oprezno, a zato sam i išao i krenul 40 minuta prije nego uobičajeno. Kako pada, fino, dosta to jako, prometa gotovo da i nema. Evo od Jastrebarskog pa tu do izlaza Novigrad ja sam srel dva auta iz suprotnog smjera i sada stižem lagano, vidim naprijed da je autobus ili nešto, vidjet ću. Uglavnom prometa nema, evo sada neki auto, slab promet, a cesta je loša, nema, evo nisam ni srel za to vrijeme ni ralice u nijednom smjeru. Vukove Gorice. Policija, kamione, prikoličare. Neki specijalni teret, to vojska. Na Bosiljevu, znači ovdje na cesti sve više snijega, ralice dalje vidjeti nije. Lagano je. Sad već poprilično snijega. Sad mogu reći da koliko mi se čini da ću se po jako lošim uvjetima voziti, jer ralice nema
na vidiku. Auto dole neki već. Dok prođem ovaj auto. I za mene rumunjski auto. Ljudi pogotovo još ne poznaju cestu vjerovatno, pa se još i sporije voze. Međutim, ova sad stvarno evo me. Ovo je uspon od Vrbovskog prema Ravnoj Gori. Pa da ga i dalje jako i Ralice, velim, Ralice u nijednom smjeru sada već znači od Jastrebarskog do ovdje u nijednom smjeru Ralice nema. Znači sada je Kupjak, ali evo još malo izlaz Ravna Gora, tako da ovdje je koma, više teško je i pratit samu cestu jer tragovi su već zameteni i gotovo nikoga, neko je tu prošao, jel, autobus ili nekakav solo kamion, uglavnom tu je išla Ralica negdje prije, ali je napadalo ponovno, tako da za vožnju onako dosta naporno, evo da se tak izrazim. Od Kupjaka prema Delnicama. Ovdje neko je prošao prije, ali već su tu tragovi skoro zameteni i tu ima vjetra, tako da me kod Delnica. Znači za Rijeku vidimo na portalu kamioni, auti osobni mogu, kamioni, autobusi, auti s prikolicama moraju po staroj cesti. Evo idu i Ralice. Biće nešto i od njih. Oho, ovdje je ovaj dio je stvarno, da vidimo ovdje opet Ralice, jebote, ovdje sad moram dobro paziti da pogodim cestu, ovdje nije Ralica išla ko zna od kada. A Bog te mazu.
je sad stvarno već koma. Katastrofa. I evo brisači. Ovo je stvarno... Evo. Više ne vidiš gdje je cesta u pizdu mater. Onak. Tu su nanosi. Tu nije ralica išla. Evo te. Ko zna od kada. Da se Tuhovića dočepam i one strane. Da, ovo. A Bog te maza. Vidiš više gdje je cesta u pizdu. Ko bude išao iza mene, ne misli kud je ovaj krivudal, Bog te. Ne vidiš ništa. Ko da se na valovima vozi. S one strane neki auto. Svjetla u piću. Tu je izlaz vrata. Evo ti. Ovo je stvarno koma. Još da u tunel pogodim, ne? Bogara. Ovdje ga šiša. Idemo sad na kavu nikuda. Evo tunela. Malo. Evo ovdje laganini po sredini. Dole nekakvi radovi.
O. Jebote rano. Oho. Krv ti jebe. Ovdje ga brije. Da je bolje bar auto očistilo, raspuhalo snijeg. Ohaj. Moram lagano, ne bi tu krenulo bok te. Oho. Sad vidim ulicu. Jebote. Ide ralice od dole. Ovdje ne vidim ništa. Jevate rana. Stari moj. Još jedan dio ovdje snijeg valja dok nosi. Dole bude bolje. Brajo moj, pa sad ti vozi. Ti je samo za nadati se da se neko ne zokrene, da na nekoga na cesti naletiš. Majku mu milu. Ovdje ga puše, ali onak. Rekli, nije to orkanska bura, ali ome olujna je. Ne bi trebali biti nekakvi radovi, suženje, tako je, koliko me pamćenje služi. Ovdje je sad cesta kopna, tu još nosi malo po vjetru, po buri, ali uglavnom tu je cesta kopna i ok, ali ima svega nabacanog po cesti. I sad treba paziti, još je može se opet naleteti na dio gdje bi bilo snijega, tako da lagano. Evo me na naplati na Grobniku i
Uglavnom, ono najgore je prošlo. I eto, ljudi moji, evo mene do mojeg kamiona i to bi i to bi za ovo putovanje po snijegu bilo to. Ćao, čao i jao.